Zamolila bi da u ime Ministarstva branitelja vijenac polože zamjenik ministra branitelja gospodin Ivan Anton Žlimen, general Mate Laušić i predsjednik krovne udruge veterana vojne policije Željko Jakopčić. Zamolila bih da u ime grada Otočca vijenac polože gradonačelnik gospodin Stjepan Kostelac, zamjenik gradonačelnika gospodin Nenad Janković i predsjednik gradskog vijeća gospodin Slaven Prpić. Zamolila bih da u ime samostalnog voda Vojne policije Otočac vijenac polože suborci poginulih. Zamolila bih da u ime veterana Vojne policije Rijeka vijenac polože pripadnici 71. bojne Vojne policije Rijeka.
Također bih zamolila prisutne da zapale svijeće u spomen na poginule branitelje. Zahvaljujem. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poslušajmo riječ Božju. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, nitko od nas sebi ne živi i nitko sebi ne umire. Doista ako živimo, Gospodinu živimo, i ako umiremo, Gospodinu umiremo. Živimo li dakle ili umiremo, Gospodinovi smo. Ta Krist zato umrije i oživje, da Gospodar bude i mrtvima i živima. Svi ćemo stati pred sudište Božije. Da pisano je, živoga mi moga govori Gospodin, dignut će se predanom svako koljeno i svaki će jezik dati slavu Bogu. Svaki će dakle od nas za sebe dati račun. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Tako ću te slaviti za života, u tvoje ću ime ruke dizati, duša će mi biti kao sala i mrsa sita, hvalit ću te kliktavim ustima. Tebe žeđa duša moja, Gospodine Bože moj. Zahvaljujemo ti, Gospodine Bože, za naše pokojne Matu, Tomu i Petra, koji nam bijahu bliski i dragi, a koji su nas napustili. Zahvaljujemo ti na svem prijateljstvu što nam je od njih poteklo, za mir koji su nosili među nas. Zahvaljujemo što su kroz patnju naučili poslušnosti i što su u mjenama ovog nestalnog života zavrijedili da ih poštujemo. Molimo te, ne daj da se izgubi išta od njihovih napora, ono što su živjeli i činili, nek pridonese dobrobiti ovoga svijeta. Daj da ljudi što će za njima doći, cijene sve što je njima bijaše sveto, da u svemu u čemu su bili veliki i dalje nama zbore i sada kada su prešli u pokoj. Molimo te da nastave živjeti
u svojoj djeci i njihovim bližnjima, u njihovu srcu i smjelosti njihova života, u njihovim mislima i savjestima. Sve nas je život s njima vezivao. Učini Bože da sada nakon njihove smrti i zbog njihove smrti budemo dublje međusobno povezani. Daj da u miru i prijateljstvu zajednički upoznamo Tvoje obećanje da ćeš i nama biti vjeran kada umremo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Pomolimo se, preporučujemo Ti, Gospodine, duše slugu Tvojih, Petra, Tome i Mate i svih naših pokojnih branitelja, da umrevši svijetu Tebi žive, a grijehe što su i po ljudskoj slabosti u životu počinili, Ti oprosti premilosrdnom svojom dobrotom. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, I svjetlost vječna svjetla njima. počivali u miru. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božjem počivale u miru. Amen. Pođimo u miru.